Prije 10 dana ministar Marko Primorac, koji je već ušao u recentnu hrvatsku političku povijest kao ministar koji predlaže neke poteze, ali onda nakon toga kaže da ih neće biti, kao što je na primjer ideja o porezu na nekretnine, ponovno se našao u sličnoj situaciji. Naime, gostujući u jednoj radijskoj emisiji, najavio je mogućnost narodnih obveznica, odnosno zaduživanja Republike Hrvatske države kod njezinih građana. Smatrao je da je to korisna ideja koja bi bila interesantna za sve. Uslijedile su brojne reakcije, nisu bile baš pretjerano pozitivne. Onda prošli četvrtak, naglo reteriranje i predsjednika Hrvatskog sabora i samog ministra. On je rekao da je to jedna opcija, nije ona još osmišljena kao službena politika. Vidjet ćemo nakon analize stručnjaka, nakon procjene da li je to moguće, izvedivo i isplativo, onda možemo o tome govoriti. Ovo je tek sad bila inicijalna uopće spomen te ideje. Ja bih htio samo da bude jasno da ja nisam ništa najavio, jel? Dakle, nego sam u razgovoru zapravo sa novinarkom komunicirao o različitim modalitetima koje postoje u tom kontekstu. Meni se osobno ta ideja čini vrlo prihvatljivom. Mislim da je u dijelu javnosti zavladao nekakav strah ili skepsa. Dakle, ovo ni na koji način zapravo ne služi Republici Hrvatskoj, dakle, punjenju državnog proračuna, niti je državni proračun ugrožen na bilo koji način, niti imamo bilo kakvih problema sa likvidnošću, sa financiranjem, otplatom svojih obveza, nego anticipirajući zapravo određena kretanja, a ja sam osoba koja voli gledati godinu, dvije dana unaprijed, ukoliko dođe do nekakvog značajnijeg povećanja kamatnih stopa, s obzirom da građani imaju prilično velike iznose depozita trenutno na računima u bankama na koje primaju vrlo niske kamatne stope, učinilo mi se to kao jedno zgodno rješenje. O ovoj temi razgovaramo s predsjednikom stranke Fokus, Davorom Nađijem. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i pozdrav svim gledateljima. Mnogi nisu bili oduševljeni idejom ministra Primorca kada se pojavila. Vi ste bili među onima koji ste poprilično burno reagirali na njegovu ideju. Kako vam se sada čini ovo objašnjenje da on zapravo želi pružiti priliku hrvatskim građanima da zarade? Pa dakle, prije svega zabrinjava me ovo, izađe se s nečim pa se povlači. Dakle, to nije nešto što baš daje kredibilitet ministru, a znamo da cijeli svijet nekako sada je na rubu recesije i trebat ćemo ipak povjerenje neke investicijske zajednice u smislu nekih budućih zaduženja. E sad, što se tiče narodnih obveznica, one ne moraju biti loše, one mogu biti dobre. Ali kad gledamo iz konteksta vlade, dakle vlada HDZ-a je tu već dugo i postavlja se pitanje zašto nisu ranije s tim krenuli. Dakle, narodne obveznice mogu biti alat, kao što ministar kaže, da se ljudima ponudi malo veća kamata ili primjerice da se oživi tržište kapitala koje je Hrvatskoj nužno potrebno, ali to onda mora biti cijeli paket mjera i micanje nekih poreza što se trgovina dionica tiče, neki IPO državni i slično, da se ljude privuče na burzu. Ali sa druge strane, bojim se da ovdje kad ministar govori, da on to govori u kontekstu idućih godinu, dvije, da on zapravo misli ako dođe recesija i nama naraste trošak zaduživanja, mi ćemo se onda okrenuti tome da od građana dobijemo po nižim kamatama kredit. Nego što bi ga mogli dobiti na međunarodnom tržištu. Upravo tako. Dakle, i ponavljam, to ne mora nužno biti loše, ali je loše kada pogledamo na što se onda taj novac troši. Dakle, taj novac se ne troši za reforme, za nove investicije, nego će se vrlo vjerojatno potrošiti na to da će se sa sindikatima dogovoriti porast plaća pa neke druge socijalne mjere i slično, koje su u Hrvatskoj u nekim trenucima baš čista kupovina glasova pred izbore. Dakle, kroz godinu dvije ćemo dolaziti taman pred iduće izbore i treba će novaca za isfinancirati sva predizborna obećanja. Još jedan detalj, dakle, ministar uspoređuje sadašnje kamatne stope na štednju sa nekim budućim kamatnim stopama koje on spreman ponuditi hrvatskim građanima. Mislim da je tu isto tako možda jedan marketinški trik u pitanju kojim se zamagljuje činjenica da ako će on nuditi 4-5% kamate na državne obveznice, ko kaže u takvim okolnostima se nešto slično ne bi moglo stvariti na štednju. Pa upravo tako. Dakle, mislim, kamate na dug u pravilu jesu nešto veće nego kamate na štednju, ali ako će rast kamate na dug, rast će i kamate na štednju. To je nekako prati jedno drugo, pa neće ipak biti u tom trenutku više niti kamate na štednju 0%, nego će vjerojatno biti, ne znam, 2% ili tako. Neće biti baš 4-5, ali postavlja se pitanje koliko će biti inflacija.
Dakle, ako inflacija i dalje ostane visoka, da, možda će onda se možemo govoriti u kontekstu da će uz takve obveznice građani možda gubiti od inflacije nešto manje nego što gube dok imaju na štednji, ali će i dalje gubiti. Dakle, to i dalje nije neki alat očuvanja vrijednosti u smislu oplemenjivanja vrijednosti da iz toga građani dobe više. Još jedan detalj vezan za ovu ideju, odnosno za sklizak teren ovakvog pristupa, na to je podsjetio Zoran Milanović, a to je pitanje posljednjih narodnih obveznica koje su se nudile u našem susjedstvu. Naime, svi stari gledatelji dobro pamte bankarski slom na samom kraju bivše Jugoslavije i blokadu stare devizne štednje, no recimo građane Srbije to pogodilo sa još nečim. Pogodilo ih je sa Miloševićevim narodnim zajmom, izazvao zajam za oporavak, za preporod Srbije. Kad god pitate nekoga iz tog vremena koji je živio tamo u Srbiji, hvataju se ljudi za glavu i prisjećaju se šta im se dogodilo kada su povjerovali u taj političarski koncept. Pa dobro, ja ne bi išao baš u te ekstreme. Mislim da je Hrvatska ipak u relativno povoljnoj poziciji. Sada ulazimo u eurozonu, to nam pruža još neke dodatne zaštitne mehanizme i ne bi tu dovodio u pitanje mogućnost sa strane države vraćanja tih obveznica, ali se postavlja pitanje tko to otplaće. Pa opet građani koji kroz poreze financiraju i vraćanje dugova. I jednog dana kad one opet dođu na naplatu, postavlja se opet pitanje koja će biti razina kamata po kojem će se to refinancirati. Dakle, tu je cijeli niz pitanja za koje mi se ne čini da je gospodin Primorac baš promislio svemu tome. Ponavljam, narodne obveznice ne moraju nužno biti loše, ali to treba biti dio neke šire slike i možda po meni ipak u nekim boljim vremenima. Dakle, trebalo se s tim krenuti prije jedno 2-3 godine. Ali mnogo toga je zapravo trebalo napraviti u boljim vremenima. I kad su ga pritisli da se jasno odredi prema svom stavu o porezu na nekretnine, onda kaže trebalo je u boljim vremenima uvesti porez na nekretnine, a smanjiti porezno opterećenje rada i tako dalje. Ali ta bolja vremena su... Ministar Primorac zapravo ne želi reći da mi imamo katastrofalno loš porezni sustav, da njega cijelog treba baciti u smeće i napisati novi od nule, jer kad bi on to rekao, onda bi se zapravo vidjelo da on nema političku podršku za to. I on izađe sa nekom svojom idejom i onda se javi predsjednik Sabora koji jednostavno kaže dečko, vrati se tamo na svoje mjesto i pusti nas da mi to dalje vodimo. I to je otprilike tako. Još jedan detalj na koji upozoravaju i vaši kolege iz oporbe, ali i mnogi financijski analitičari. Mi već imamo situaciju u kojoj su hrvatski građani kroz mirovinske fondove koji bi trebali štititi njihove interese iznimno izloženi upravo prema vrijednosnim papirima Republike Hrvatske. Ovaj koncept u kojem će se sada i direktno izložiti, teško da može biti baš najbolji scenarij njima u korist. Dakle, u svakom udžbeniku, i to ministar Primorac kao neko koji je došao sa ekonomskog fakulteta dobro zna, da glavna politika kod ulaganja je zapravo diverzificiranje portfelja, da se ulaže u različite klase imovine. I sad ponavljam, problem recimo u Hrvatskoj je što jako velik postotak imovine ljudi ulaže u nekretnine i onda ako se dogodi kao 2009. kad je palo tržište nekretnina, svi su u problemu. I treba poticati diverzifikaciju, ali ako govorimo o obveznicama, upravo kako ste rekli, mi kroz mirovinski sustav već zapravo 70% mirovinske štednje kanaliziramo u obveznice. U državne obveznice, i to samo jedne države Republike Hrvatske. Dakle, nije da je to raspoređeno u više država, to se ipak radi o našim budućim mirovinama. Dakle, to nije baš nešto što je toliko bezazleno. Tko nama može garantirati da će na period kroz 30-40 godina da se neće dogoditi neki toliki problem, da država neće doći u neke financijske poteškoće i da se dovede u pitanje vrijednost tih obveznica. Dakle, vidimo što se događa u Velikoj Britaniji. Tanji ovih dana, dakle, dolaze doslovno u pitanje i mirovine građana. Dakle, jednostavno moramo tu pogledati malo šire tu sliku, a država ako želi ponuditi građanima kvalitetne investicijske opcije, onda se možda treba razmisliti o nekim modelima, kao što je recimo bilo u trenutku kad se privatizirao HT, naravno ne baš takav model gdje se sva infrastruktura prepusti, pa baš onda imamo zagušenu konkurenciju, nego na neke normalne tržišne modele
koji zapravo uključuju ljude u tržište kapitala da se ipak ta ulaganja malo diverzificiraju. I znači, da ljudi... ne što se prodavalo, nego kako se prodavalo. Točno to. Problem je stalno kod nas bio kako se to prodaje i od INE i od HT-a. Nije problem u tome što nešto postaje barem djelomično privatno, problem je u tome što se to ne događa transparentno, što se tu na neki čudan način dogovara sa upravljačkim pravima i ostalo. Dakle, imamo kasnije presude sudova, pa se opet po tim presudama ne reagira i slično. Dakle, mi jednostavno moramo napustiti te neke polusocijalističke modele i moramo se početi ponašati kao i svaka normalna zapadna demokracija. Ja se nadam da će proces ulaska u OECD tome doprinijeti, jer tu ipak trebamo zadovoljiti neke kriterije po pitanju upravljanja državnim i javnim poduzećima i nadam se da će to ipak pomoći u smjeru da kada i dođe na vrijeme privatizacija neke državne imovine, a znamo, barem je moj stav takav i nas u fokusu, da država baš i ne treba proizvoditi začinje, cipele i slično, nego se treba brinuti o ključnoj infrastrukturi. Kada dođe vrijeme za to, nadam se da ćemo onda biti na dovoljno dobroj razini transparentnosti i kvalitete pravne države, da to stvarno bude fair, ali i da našim građanima donese maksimalnu moguću korist. Država možda ne upravlja dobro proizvodnjom začina ili cipela, ali dojam je vrlo često u javnosti da drži nogu u vratima raznih sličnih tvornica zbog vrlo kratkoročnih, ponekad dnevno-političkih potreba zbrinjavanja, nagrađivanja. Pa to je isključivo iz tog razloga. Dakle, ne moramo se lagati ili pričati neke drugačije scenarije. Dakle, vidimo primjer Podravke gdje je, dakle, Martini Dalić se našla nova pozicija. Dakle, to je samo jedan primjer gdje se točno vidi zašto država drži vlasništvo u takvim kompanijama. I opet se tu vraćam na mirovinske fondove. Dakle, država dobrim dijelom to drži na način gdje je kroz zakon regulirano da mirovinski fondovi, iako drže jedan značajan udio vlasništva, praktički ni ne mogu upravljati tom imovinom, a opet to su naše mirovine. Jel? Tako da imamo jedan apsurdan, paradoksalan sustav koji, gdje, ponavljam, jako puno tih zakona, krenući od poreznog sustava, treba baciti u smeće i napisati nove, bolje. Trebamo konačno izgraditi institucije koje to mogu podržati, jer trenutno su one jednostavno, kako da to kažem, neučinkovite. Pitanje, međutim, ja sad ipak moram to tako formulirati, je li ovo, recimo, trenutak za bacanje poreznog sustava u smeće, i ako nije, što bi onda država mogla, trebala sada u ovim okolnostima turbulentnim, napetim, ipak napraviti kako bismo ušli spremni u izazove koji su pred nama? Dakle, ne bih rekao bacanje poreznog sustava u smeće, nego poreznog zakona kakav trenutno je. Dakle, mislim da to ovo savršen trenutak upravo zato jer u svijetu, zbog svih događanja unazad dvije godine od pandemije, rata i to, događa se jedan proces koji se zove nearshoring. Dakle, gdje jako puno europskih i američkih kompanija proizvodnju sa Dalekog Istoka, Rusije, slično, zapravo vraća u SAD i Europu. I tu jednostavno mi smo na jednoj zanimljivoj lokaciji, kao sa prometnog aspekta, ali sa aspekta troška rada, ali i znanja i ostalo, u Europskoj uniji smo, sad ulazimo u eurozonu i mi možemo jako puno tih investicija privući. Pitanje je samo kako ćemo se mi prema tome postaviti. I ovo je idealna prilika da, iako dolazi recesija u svijetu, da mi zapravo posložimo se upravo sada, da dignemo konkurentnost, da privučemo investicije, jer ja ne znam zašto svi drugi žele strani novac, a Hrvatska jedina ne želi strani novac. I postoji li kapacitet, prije svega možda kadrovski, za takav zahvat? Koji, pa, pretpostavljam, ako ni zbog čeg drugog, ono zbog globalnih okolnosti, mora biti vrlo brz. Pa dakle, u Hrvatskoj ima sasvim dovoljno ljudi koji su sposobni, talentirani, tako nešto to napraviti. U državnoj administraciji? Vjerujem i da i u državnoj administraciji. Pitanje je samo da li se tim ljudima da raditi ili se njih parkira negdje sa strane da ne mute previše vodu. Dakle, evo, moje iskustvo i dok sam došao Svetu Nedjelju na vlast, ali i drugi gradonačelnici Fokusa, dakle, gdje god dođu, u svakoj toj administraciji se vidi da ima kvalitetnih ljudi unutra, ali jednostavno im se prije toga nije dalo zraka da pokažu svoje talente, znanje i stručnost. Jer jednostavno nekad je lakše
lakše nekim političarima braniti svoju poziciju dok su ljudi ovisni o njima, nego kad ljudi postanu dovoljno bogati da zapravo više ne ovise o tome da li će neki političar dijeliti njima milostinju ili ne. A nažalost, mnoge stranke zasnivaju svoj model funkcioniranja upravo na tome da moraju građani njih kao vladajuće povlačiti za rukav i moliti da im daju neku pomoć kako u pandemiji, tako sad u energetskoj krizi i ostalo. Dijelite li vi premijerovu samouvjerenost vezano za izazove u koje je odlučio ući sa jednom mini rošadom u svom kabinetu, pa sad imamo na čelu recimo Ministarstva energetike čovjeka koji je sam rekao da je njegovo iskustvo u energetici 6 mjeseci rada u nadzornom odboru INA i to tijekom priče koja trese Hrvatsku. Da, nažalost, već dugo ne dijelim nikakav premijerov optimizam. On je već preko 6 godina premijer i tu više zapravo ne postoji niti malo prostora za to da on nešto kaže da nije njegova odgovornost. I dakle, svi ti ljudi koje on postavlja, oni su isključivo njegova odgovornost, a nažalost ti ljudi nemaju dobre rezultate. Dakle, ministar Filipović je opet kao neko koji je došao sa ekonomskog fakulteta, to što me jako boli reći jer sam ja završio ekonomski fakultet, sjedio u nadzornom odboru kad su ta financijska izvješća dolazila na nadzorni odbor, tu se govori o milijardama koje su prošle ispod radara, dakle da tu se nije vidjelo baš ništa čudno. To mi je ono stvarno upitno. Ako govorimo i već o tim rošadama, sjetimo se da je otišao bivši potpredsjednik vlade i ministar financija. On je otišao zapravo već nakon, ako gledamo vremenski tijek, već nakon što su banke to prijavile Uredu za sprječavanje pranja novca, koje je pod Ministarstvom financija. A to je isto sve trebala već ranije uočiti i Porezna uprava koja je pod Ministarstvom financija. I sad mene stvarno niko ne može uvjeriti da takva neka informacija nije došla do njega kao potpredsjednika vlade, onda i do premijera Plenkovića kao predsjednika vlade. Dakle, a ipak nije se ništa poduzimalo zapravo, nego banke su bile te koje su sve pokrenule i gdje je to pod ko znaš kakvim pritiscima onda izašlo na vidjelo javnosti. Puno hvala na ovoj analizi. Davor Nađi, predsjednik stranke Fokus, o ideji narodnih obveznica i ostalim peripetijama vezanima za državni proračun.